Dobrodošli natrag. Prije nekoliko desetljeća bilo je posve normalno da barem jedan član svake velike obitelji bude svećenik. Danas je teško zamisliti dečka od 18 godina koji je taj poziv sam odabrao. No Rašljika Zemunović našla ih je nekoliko. Jedan među njima je doduše taj poziv odabrao u 30-ima. Ostali znatno mlađi broj dane do trenutka kad će svjetovnom životu zauvijek reći zbog. I opet me zoveš da sa tobom krenem. Siniša je bio dobri duh Rijeke. 12 je godina radio kao novinar i humanitarac. Nema toga što nije pokrenuo. Prihvatilište za beskućnike te socijalnu samoposlugu i časopis Ulične svjetiljke. To je onaj tip osobe koji želite sresti jer zrači optimizmom i uvijek za vas pronađe neku lijepu i utješnu riječ. I onda u 36. godini Siniša se zatvara u samostan. Možda kasno, ali nije mi kasno jer doista ne žalim za svim onim što sam prošao, rekli bi, u svijetu, među ljudima, kao novinar, kao neki aktivist, kao običan čovjek. Svi koji su poznavali ovog neumornog Riječanina nisu bili iznenađeni. Uvijek se osjećalo da je stvoren za nešto drugo, ono što većina ljudi danas ne može shvatiti. Siniša se pridružio mladim ljudima koji se u Samoboru školuju za svećenike. Odlučio sam će biti Krist. Odlučio sam slijediti Krista. Naravno, nitko te ne zove na telefon i ne kaže ti dođi u Franjec, nego jednostavno dođe jedna misao i počne te lagano kopkat. Ali ta misao, ona nije nasilna, ona nije napadna. Nama je možda neshvatljivo da netko svjesno izabere čitav život živjeti poslušno, siromašno i u celibatu. Kad čovjek upozna Gospodina i kad vidi zapravo koja je to radost horati čisto, horati ono čistoga srca, kako je to jedna velika radost i to sve, i onda čovjek shvati da on sam to ne može, ali evo da Gospodin može i on mu daje snagu. Redovničke habite na sebe je navukla i ova ekipa. Svi su rođeni Hercegovci i svatko od njih ima svoju priču koja ih je dovela u Zagreb na studij teologije. Tad je bila ta odluka, evo, koja je bila popraćena nekakvim dubokim iskustvom i sa suzama i sa svime ostalim. Bože moj, ti mene zoveš da ja budem svećenik, da ja budem frater. Međutim, što meni tad nije bilo nikako jasno, kako ja tako grešno mogu biti frater. To meni nikako nije išlo. I tek kasnije mi jednom kliknula to iz evanđelja, nisam došao zvati pravednike nego grešnike. Svi oni priznaju da nije lako biti frater i živjeti čistoću. Teško je, ali isto ja to često uspoređujem, na primjer, muž u obitelji. Je li teško ostati vjeran jednoj ženi? To je isto pitanje, slično pitanje. Muž ako voli svoju ženu, on je neće prevariti. Ja ako volim Boga, ako volim svoje zvanje, ja neću prevariti to. Ali nije samo celibat nešto čega bi se budući svećenici trebali pridržavati. Ulaskom u samostan pristao i na prilično stroga crkvena pravila. Mislim da ćemo još više izgraditi. Oni koji me bolje poznaju znaju zapravo da je naš jedan novinarski život, život koji često ruši nekakva pravila, jednostavno mi smo ljudi od nekog trenutka bili, poznavajući sebe, falio mi jedan raspored. Ti vidiš sjajem i vodni. Redovita molitva, post, ispovjedanje, rad sa siromašnima. To je misija koju mora ispuniti ova posebna ekipa. Mi smo u stvari obični ljudi, dakle koji, evo, osjetimo možda nešto što je neobično ili nešto što ne osjeća većina ljudi, ali kad uđemo u samostan, dakle, mi ostajemo prirodni, normalni, dakle, sa svim svojim, evo, i darovima i sposobnostima, sa svim svojim ograničenjima i slabostima, pa i grijesima. Samostan jednako zatvor. To je još jedna predrasuda s kojom se susreću budući svećenici. Ovdje se nikako ne mogu osjećati osobno. Na kraju kraja uvijek sam znao reći, nemam naravno, jel, brata, jer sam sam bio muško dijete u obitelji, ali evo, Bog mi je dao da imam braća koliko hoće. Pa nisam, mogu reći da nisam, čak mogu reći da mi fali, da mi fali tih trenutaka osam, pa pogledajte, mi smo uvijek u velikom broju i to je stvarno blagoslov imati braću, ali su potrebni ti trenuci osame koji su, evo, meni na studiju jako rijetki. Fra Svetozar je poznati hercegovački svećenik. Godinama je radio s međugorskim hodočasnicima, a sad svojim iskustvom pomaže onima koji će ga jednom naslijediti. Ja ne bi naglašavao tu težinu. Svaki život ima svoje drame, svoje muke,
svoje zahtjeve, ja bih rekao da se mi uklapamo u neki ljudski život. I upravo je to ono u što su nas uvjerili dečki u smeđim habitima. Nitko danas nije bez briga i problema. Ali mi smo za sobom ostavili ekipu koju nikako ne možemo nazvati zatvorenom. Ja mogu biti sretan i kad metem i kad perem posuđe i kad učim i kad molim, jer to je sve dio mog života.